Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Gledate Učionicu. Vjerujem da vam je već dobro poznato da Sveučilište u Rijeci ove godine slavi 50. godišnjicu svoga osnutka. Sveučilište kakvo danas poznajemo sa formalnim radom započelo je 17. svibnja 1973. No tradicija visokog školstva u Rijeci duga je čak 390 godina. Dakle, još jedna obljetnica koja se također slavi. O Riječkom sveučilištu danas, o upisnim kvotama, o novostima koje donosi nova akademska godina, večeras razgovaram sa prorektoricom za studije, studente i osiguranje kvaliteta sveučilišta u Rijeci, profesoricom Martom Žuvić. Dobar vam večer i dobrodošli. Dobar večer i hvala vam na pozivu. Evo, kao predstavnicu sveučilišta, evo, želim čestitati ovaj značajan jubilej, dakle 50. okruglu obljetnicu, pola stoljeća je dakle već iza visokog školstva, dakle ovog formalnog usustavljenog kako poznajemo danas. Mnogo toga se događalo tijekom ovih 50 godina, možda nekako zadnje desetljeće ćemo pamtiti po izgradnji kampusa. To svakako, evo, kampus je, moram reći, konačno nakon 10 godina zaživio, krcat je doista aktivnosti i života i evo, vjerujem da ćemo projektom kojeg smo lani pokrenuli zaista ga učiniti sada i zelenijim i sadržajnijim i uređenijim, tako da i to je jedna od aktivnosti povodom ove velike obljetnice. A 50 godina sveučilišta znači da više po globalnim kriterijima nismo mlado sveučilište kao što smo bili do sad, iako naravno i dalje smo u društvu mladih sveučilišta u našoj Europskoj alijansi, tako da to neće nas, da tako kažem, izbaciti, ali eto, možemo reći da smo došli do punoljetnosti u visokom školstvu. Cijela godina bit će u znaku proslave. Možemo reći da gotovo svaki dan nešto će se događati, više od 200 programskih aktivnosti. Jako puno toga, iako naša središnja proslava je doista 17. svibnja, odnosno cijeli taj tjedan kada ćemo i obilježiti svečanom sjednicom Senata uz brojne goste, ne samo iz Hrvatske i Europe, nego i svijeta. Eto. Evo, u povodu obljetnice sveučilište dobilo je novi promotivni službeni video. Ja predlažem da ga skupa pogledamo. It is not surprising that many people have the question, why? Why do we spend several years of our lives studying biotechnology, jurisprudence, theoretical physics, sculpture, or constructing? Why do we really need universities? Education in the modern world has become the most important factor in the development of society. It plays a key role in improving it. The university is the lifeblood of the city. We constantly try to bring in new, quality people and work with them, bring new energy and strength, encourage and give new vision to our students and the people of Rijeka in general. We support innovative projects, ensuring equal opportunities, promoting diversity and inclusivity, care about nature. And hey, we know how to have fun. We have our music festival, film festival, freshman camp. This is our radio station and student gallery. And, is this a beer? We have our yacht regatta. Yes, we love sports. Enter University Center in Moe's Palace on Sres. University Counseling Center. Scientific Development Centers. Vegan food? No problem. Program for the third age persons. Are you following? Gender Equality Plan. 16 faculties from economics to medicine. We sincerely believe in the European values of freedom and human rights. The university is an opportunity that provides a future open to everyone. Evo, dakle, ja bih, evo, moje osobno viđenje, evo, gledajući ovaj video, rekla bih da je zaista Riječko sveučilište europsko moderno sveučilište, evo, sa svih svojih 16 sastavnica, sa svim sadržajima koji nudi studentima, sa znanstvenim istraživačkim radom.
Je, doista, mislim da možemo biti ponosni jer koliko god mi iznutra mislimo uvijek da može puno bolje i naš je moto i moto naše rektorice Semper Magis. Svejedno, kada izađemo iz naših okvira, vidimo i na nacionalnom i na evropskom nivou, razini, da nas prepoznaju kao zaista sveučilište koje vrijedno radi na bitnim iskoracima i radi u smislu evropskih politika na svojem razvoju. A otvorenost je i ovaj drugi moto. Je. Otvoreni smo i zaista nastojimo biti otvoreni ne samo prema studentima, prema suradnicima, prema okolini, nego prema cijelom svijetu. Dakle, na neki način otvorenost njegujemo i u segmentu obrazovanja, nastojeći integrirati u obrazovanje, odnosno primiti u visoko obrazovanje svu različitost i na uključive načine tretirati sve studente. Naravno i u programima nastojimo razvijati fleksibilne programe koji su na neki način personalizirani i moguće ih je ostvariti sukladno studentovim interesima i potrebama, da to ne budu zaista samo tračnice na koje kad jednom uđete jedan jedini put postoji do završetka. U istraživanju njegujemo otvorenu znanost. Otvorena znanost je jedan važan koncept koji, možda da ne idem sad u detalje, ali postoji naša deklaracija i naše silne politike kojima radimo na tome da znanost učinimo otvorenom i naravno otvorenost prema okruženju. Naša suradnja i sa lokalnom i sa širom zajednicom je izuzetno važna. Mi imamo brojna strateška partnerstva sa gospodarstvom i sa važnim akterima u regiji. Evo, to je i prošlotjedni Europski forum pokazao koliko brinemo o tome da surađujemo s onima koji su i, između ostalog, poslodavci naših studenata. Dakle, uloga sveučilišta nije samo da obrazuje mlade kadrove, nego evo da izgrađuje društvo u kojem djelujemo. Tako je, i da pokaže da je zaista jedan od važnih aktera u kreiranju budućnosti. Mi nismo samo oni koji pružaju nekakve usluge, nego doista želimo i biti aktivni i dati određeni impakt na društvo i na njegov razvoj. Lani je bilo oko 17.000 studenata. Evo, hoće li otprilike ta ista brojka biti i u novoj akademskoj godini? Pa mi se nadamo. Prošle akademske godine sva sveučilišta u Hrvatskoj zabilježila su dosta veliki pad broja upisanih studenata. Nama je taj pad bio na razini 2-3%. Nije to bilo dramatično u odnosu na prethodnu godinu, iako je nešto veći pad bio na upisu na diplomske studije. To na neki način tumačimo i time što je očito tržište rada prepoznalo prvostupnike, odnosno završene, kao popularno zovemo bakalare, jel tako, prepoznalo ih je kao doista zapošljive i čini se da se sve veći broj studenata po završetku preddiplomskog studija zapošljava i time na neki način nam se smanjuje interes za diplomske studije. Međutim, mi smo to odmah uočili na jesen, niz mjera usvojili na Senatu kojima smo preporučili našim sastavnicama na koji način da adresiraju ovaj problem. Tako da mi smo ove godine ponudili još i veći broj upisnih mjesta nego lani i na prijediplomskim i na diplomskim studijima i vjerujemo da ćemo ipak privući dovoljan interes ove godine. Vidjet ćemo, ne možemo znati, tek su počele prijave preko sustava Postani student, to ćemo nešto više znati na ljeto, ali vjerujemo nekako u sebe i nadamo se da nećemo podbaciti što se tiče broja studenata. Dakle, to povećanje kvota bi bilo za nekih stotinjak novih mjesta, evo možda na nekim sveučilišnim sastavnicama, odnosno fakultetima. Dio toga je svakako i novost koju smo uveli, a to je otvaranje posebne kvote za hrvatsku dijasporu. Dakle, naš središnji državni ured za Hrvate izvan domovine omogućava da se unutar upisne kvote definira posebna kvota za hrvatske državljane ili njihove potomke koji žive negdje drugdje u svijetu, a željeli bi eto svoj
tako važan formativni period u životu provesti u domovini. Tako da mi smo negdje oko 150 mjesta otvorili na svim razinama studija i za ovu kategoriju, pa vjerujemo da ćemo imati. Uveli smo i novost da sad svi studiji ove godine će imati i posebne povlastice za upis studenata kategoriziranih sportaša. To su do sad imali samo neki studijski programi, sad će to biti doista na svim studijskim programima, jer eto želimo postati nekako sport-friendly sveučilište. Kakvi sportaši bi to bili? Evo, možda će naše gledatelje zanimati, jesu li to možda oni koji su osvajali određene uspjehe na natjecanjima? To će znati svaki sportaš što to znači kategorizirani sportaš. To su kategorije koje određuje Hrvatski olimpijski odbor, odnosno Hrvatski paraolimpijski odbor. To su jedina mjesta koja daju tu kategorizaciju i imali budući student jednu od tih kategorija, onda će ostvariti dodatne bodove pri upisu. Evo, nekako sve više sastavnica uvodi i studije na engleskom jeziku. Pretpostavljam da to onda privlači i građane Europske unije da dođu upravo na riječko sveučilište. Svakako, studiji na engleskom jeziku su nešto što je jedan od bitnih ciljeva u našoj strategiji. Dakle, želimo povećati broj studija na engleskom jeziku. Iako moram reći, to je za svaku od sastavnica vrlo izazovan i težak postupak. Pogotovo za studije koje možda nisu toliko atraktivni, pogotovo za Evropsku uniju. Primjerice, ne znam, medicina je izuzetno atraktivan studij i da želi ili da može, medicina bi mogla i povećati upisne kvote na svom studiju na engleskom. Međutim, studiji kao što je studij biotehnologije ili matematike i slično, zapravo je atraktivniji za druga tržišta, recimo azijsko, odnosno afričko. I tu možemo privući i privlačimo studente, međutim stalno nailazimo na zapreke već od izdavanja viza. Dakle, za neke zemlje jednostavno problematično. Kod nas ne postoje takozvane studentske vize i bez obzira na naše na naša pisma kojima podupiremo njihov ulazak u svrhu studiranja, jednostavno postoje nekakve druge vrste kriterija po kojima se to ne odobrava. Eto, to su problemi internacionalizacije s kojima se susrećemo u okruženju. Ali evo sad je Rektorski zbor Hrvatske formirao jednu radnu skupinu, ja joj predsjedavam, gdje ćemo nastojati te probleme adresirati na višoj razini i pokušati vidjeti što možemo učiniti da povećamo broj stranih studenata. Jer internacionalizacija je važna, važna je isto tako i kod kuće. Za naše studente da se susreću sa drugim kulturama, ne razvijaju oni onda time samo nekakve svoje akademske kompetencije, nego interkulturalne kompetencije na obje strane, što je izuzetno važno u životu mladog čovjeka, tako da to nam je cilj svakako. Evo, dakle, mislim da studije na engleskom jeziku možda upisuju i oni koji karijeru namjeravaju nastaviti u inozemstvu. Evo, to im možda znatno olakšava. Ili ako ne nastaviti karijeru, barem steći nekakva iskustva. To je sigurno važno, iako podsjetit ću vas, nedavna istraživanja su pokazala da naši srednjoškolci su zapravo najbolji govornici engleskog jezika u cijeloj Europi. Tako da u prosjeku naši kandidati na upisu zaista već dobro vladaju engleskim jezikom, a onda ako se još i u stručnom smislu osposobe, da, to je sasvim sigurno njihova prednost za konkurenciju na vanjskim tržištima. Vratila bi se malo u prošlost. Evo, čini mi se da su 3 godine prošle od kako je započeo studij logopedije. Pokazao se vrlo uspješnim. Evo, jedan je možda od najtraženijih u Hrvatskoj. Je, izuzetno nam je drago, to je isto tako bio veliki napor sveučilišta da pokrenemo taj studij i to samostalno.
Tako da s ponosom mogu reći da smo evo prošle godine već uspjeli akreditirati diplomski studij logopedije, tako da će prva generacija koja izlazi ove akademske godine sa prije diplomskog studija krenuti i na diplomski i dobit ćemo evo puni profil logopeda za 2 godine. To je, kao što svi znaju, izuzetno tražena profesija na tržištu, odnosno potrebe društva su tolike da ih možemo isproducirati dvostruko, vjerojatno bi bili apsorbirani odmah. Divna je stvar što su zaista najkvalitetniji mladi ljudi zainteresirani za ovaj studij. Ja moram reći da je pored studija medicine i biotehnologije na logopediju se upisuju najbolji srednjoškolci. Dakle, to su sa visokim prosjekom ocjena i sa brojnim drugim aktivnostima kojima dokazuju svoje kvalitete i probir tih studenata je izuzetno isto tako težak i zahtjevan, jer međutim kasnije je s njima naravno jako, jako lijepo raditi. To su sve uspješni studenti koji evo kroče kroz taj studij. Evo, ono što je bitno za studije logopedije, ali i za sve ostale studijske smjerove, jest stručna praksa. Evo, riječki studenti, u kojoj mi mjeri u stvari omogućen rad može evo kod gospodarskih subjekata, evo gdje imaju priliku. Svi naši studijski programi izuzetno se trude povećati načine ili omogućiti što više načina da studenti stječu i praktične kompetencije. Naime, mi već gotovo 20 godina ispitujemo zadovoljstvo završenih studenata. Zadnjih 8 godina u istom metodologijom, pa su nam rezultati usporedivi, dakle iste su čestice u upitniku, tako da sasvim pouzdano znamo da kontinuirano najlošije ocijenjena čestica ili među najlošije ocijenjenima je ona gdje oni kažu da nisu imali mogućnost stjecanja pravih praktičnih kompetencija koje misle da im trebaju na tržištu rada. U tom smislu, kao što se isto tako žale i na ponekad nesuvremene metode poučavanja i kao što bi željeli imati bolju izbornost u svom studijskom programu, u tom smislu smo mi u prethodnoj godini pokrenuli, alocirali sredstva, i to velika sredstva od 5 milijuna kuna vlastita, da pokrenemo linije projekata za nastavnike i za institucije kojima mogu u ova 3 segmenta izboljšavati svoje studijske programe. Jedan od tih linija je upravo unapređenje studentske prakse i ti projekti su zapravo tražili formiranje mreže između akademskih institucija i poslodavaca za formiranje mentorskih timova i omogućavanje studentima da kod poslodavaca odrađuju više mjesečne stručne prakse. Pri čemu, naravno, to onda nije samo nešto što se mjeri ECTS bodovima u studijskom programu, nego je i plaćeni rad studenata. Dakle, tim projektima mi se nadamo da ćemo dodatno omogućiti savladavanje ovog problema kako bi studenti doista bili integrirani. Mi znamo da oni rade, naši studenti, po zadnjem istraživanju u 85% slučajeva povremeno ili stalno rade tijekom studija. Međutim, naravno, oni prihvaćaju poslove koji su preko student servisa jednostavno i lako dostupni. To su prodajna mjesta u trgovačkim centrima ili konobarenje u kafićima. Ali mi bismo željeli evo stimulirati da taj njihov rad izvan akademskog okruženja bude doista usmjeren u ono gdje se oni obrazuju za stjecanje svoje kvalifikacije. Evo, novi zakon o visokom obrazovanju koji uskoro i stupa na snagu omogućit će im i rad i studiranje. Što konkretno evo sve taj zakon donosi kada je riječ o studentima i njihovom statusu? Je, eto, vlada, odnosno naše ministarstvo, nas je ove godine akademske zapravo dočekalo sa novim zakonom o visokom obrazovanju i novim zakonom o osiguravanju kvalitete u visokom obrazovanju, što nas zapravo prisiljava da u sljedećoj akademskoj godini zaista imamo nove momente koji su usklađeni sa ovim zakonskim propisima.
To moram reći da htjeva veliki napor od cijelog sustava, zato što evo samo u mojem resoru moramo donijeti 9 novih pravilnika kojima se reguliraju određene stvari. To je ekstra rad na kojem zaista intenzivno puno radimo. Novosti u zakonu, ono što može zanimati buduće ili buduće studente ili njihove bližnje, je ta što sada student kad upiše studij, može ga upisati u redovitom ili izvanrednom statusu. Dakle, ne radi se više o redovitim izvanrednim studijima, nego je status studenta obilježen kao redoviti ili izvanredni. Redoviti studenti studiraju uz subvencionirane školarine, odnosno ne plaćaju svoj studij, dok izvanredni plaćaju u onoj mjeri u kojoj odredi nositelj studijskog programa. Međutim, i redoviti student može prijeći u izvanredni status kada ne uspijeva savladavati sve obveze, zato što u ovom izvanrednom statusu može to činiti nešto sporije. Međutim, oba statusa su ograničena da studij moraju završiti u dvostrukom vremenu od vremena predviđenog. Dakle, primjerice, prije diplomski studij se mora završiti u roku od 6 godina. Pored toga, isto tako, studenti u oba statusa, i u redovitom i u izvanrednom, mogu biti zaposleni. Prije je bio uvjet za izvanredne da budu zaposleni, redoviti nisu smjeli biti zaposleni kroz ugovor o radu, međutim, sada da. Dakle, i redoviti studenti mogu imati ugovor o radu s poslodavcem, pri čemu onda na strani poslodavaca je plaćanje mirovinskog, socijalnog i ostalih davanja dok god je student zaposlen. Naravno, na strani akademskoj mi ćemo sve više morati prilagođavati naše rasporede i naše satnice studentima koji su i bit će sve češće u radnom odnosu i morat će prilagođavati svoje akademske i svoje poslovne obveze danu koji za svih ima 24 sata. Evo, s obzirom da Riječko sveučilište voli isticati kako su mu studenti partneri, veliki trud i angažman daju sami studenti, evo, okupljeni u studentske zborove. Evo, mi smo i u našoj emisiji imali priliku mnogo njih ugostiti, zbilja se trude, organizatori su raznih kongresa, humanitarnih akcija i ostalog. Njihov rad također treba financijski vrednovati. Tako je. Dakle, naš studentski zbor i svi studentski predstavnici, ja zaista moram reći, evo, na mojoj poziciji sam 4 godine, iskustva su prekrasna, to su doista mladi ljudi koji brojne sate i dane i tjedne i mjesece svojih djelovanja volonterski posvećuju radu za studentska pitanja, ne samo za lijepe stvari kao što su organizacije zabava, nego doista, evo, i oni zaista partnerski sudjeluju s nama u reviziji svih ovih podzakonskih akata na kojima moramo raditi. Aktivni su kod svih problema koje rješavamo zajednički u sustavu. Međutim, u Hrvatskoj nema takozvanog profesionalnog angažmana u studentskom predstavništvu kao što to ima u nekim zemljama u našem okruženju. To su volonterske aktivnosti koje se na neki način ne vrednuju dovoljno, a da bi ti studenti imali nekakav poseban status. Zato sad, evo, upravo smo u izradi pravilnika o studiranju novog, u kojem želimo studentskim predstavnicima dati određene, ne bih rekla beneficije, nego određena olakšanja s kojima bi mogli dio svog angažmana, recimo, dobiti priznato kroz određen broj ECTS bodova, i da jasno u pravilniku naznačimo da njihovo odsustvo s nastave mora biti opravdano u slučajevima kad prisustvuju našim sjednicama, odnosno sjednicama naših tijela kao što je Senat, naša stručna vijeća ili fakultetska i odjelska vijeća. Evo, ranije smo isto spominjali, studenti dolaze ne samo iz inozemstva, iz raznih krajeva Hrvatske. Studentski smještaj, nažalost, ne može zadovoljiti sve potrebe. Nažalost ne, jer evo, mi zaista imamo trend da nam je udio studenata koji nisu iz Primorsko-goranske županije sve veći.
Dakle, nama je preko 50% studenata, po zadnjem mjerenju 55% studenata izvan naše regije, odnosno regije koja gravitira našem sveučilištu primarno. Tako da, to je doista veliki problem. Puno razgovaramo i tražimo načina da se izgrade novi studentski kapaciteti. Vjerujemo da ćemo na neki način moći dobiti potporu našeg ministarstva, međutim, za to čekamo novo sklapanje programskih ugovora. To je još jedna od odredbi novog zakona po kojem ćemo naše financiranje iz državnog proračuna moći strukturirati pregovorima s našim ministarstvom o tome što su naši ciljevi u sljedećem razdoblju. Tako da moguće je da ćemo možda i tu dobiti na neki način prostor da povećamo smještajne kapacitete za studente. No sigurno je da će kampus dobiti sportske sadržaje. Joj, nadam se da je sigurno, to je doista već u visokoj fazi pripreme, jedva čekamo da se, da prvi strojevi krenu, isplanirana, isprojektirana i već u nabavi, znači izvođenje radova na jednoj od parcela na kampusu između zgrade odjela i Filozofskog fakulteta, gdje bismo, nadam se, ovog ljeta trebali imati dva sportska objekta, jedno multifunkcionalno igralište koje po dimenzijama može odgovarati za igranje košarke, odbojke, tenisa i slično. Može služiti i kao multifunkcionalni prostor za određena događanja. I jedan manji objekt vanjski, to je cageball, koji je vrlo popularan za igranje loptom, i cijelo uređenje te parcele koje bi trebalo biti i ozelenjeno i na neki način bolje povezivati cijeli taj dio kampusa sa među zgradama i sa drugim sadržajima koji su na kampusu. Eto, ja vjerujem da će taj dio bitno oplemeniti ne samo vizualno, nego i funkcijski život na kampusu. A to je tek u stvari jedan mali dio zelene tranzicije. Maleni dio. Velik imamo projekt zelene i digitalne tranzicije koji uključuje ne samo uređenje površina i ozelenjavanje, uključuje i veliki projekt energetske tranzicije. Sad smo u postupku da pokušavamo učiniti ne samo kampus, nego i sve zgrade naših sastavnica energetski učinkovitijima. I vjerujemo da ćemo kroz ovaj proces najvjerojatnije sufinancirati projekte za tu energetsku učinkovitost, što bi bio prvi korak. Isto tako učiniti cijeli kampus na neki način energetski održivim. Projekti su u tijeku, ali evo još nemam konkretne podatke, ali jako puno se radi na tome. Također još jedan projekt koji je u tijeku, pred kojim mjesec su i započeli radovi. Riječ je o projektu Slatko i slano. Evo ovdje tu u samom središtu Rijeke, u nekadašnjoj knjižnici Stribor. Kutak za studente. Je to još jedan objekt, da tako kažem, studentske prehrane, ali koji je u samom srcu grada. To je zapravo prostor koji pripada našoj sveučilišnoj knjižnici i bio je u zakupu od gradske knjižnice, odnosno dječje knjižnice Stribor. Njihovim izlaskom i odlaskom u prostor Benčića, evo, otvorio se taj prostor i dogovorili smo da doista to treba biti prostor za naše studente. Ja vjerujem da će to do ovog ljeta na neki način otvoriti svoja vrata i da će pružiti, evo, još jednu dodatnu kvalitetu u životu na našem sveučilištu. Što se kvalitete tiče, evo, mislim da se imate još mnogo toga za reći i mnogo stvari za pohvalice. Evo, ja bih možda izdvojila brojne tečajeve i certifikate koji studenti mogu steći. Coursera. To je jedan isto tako naš veliki projekt koji, evo, živi već gotovo godinu i pol dana. U ponudi je našim studentima i našim djelatnicima. Coursera kao jedan od najvećih isporučitelja obrazovnih sadržaja na razini visokog obrazovanja putem digitalne platforme. S njima smo sklopili strateško partnerstvo i naravno investirali u tu suradnju na način da imamo Uniri Coursera platformu na kojoj svi naši djelatnici i svi naši studenti mogu pristupati i birati
sadržaje kojima mogu dopunjavati bilo svoje osobne interese ili svoj akademski profil. Za sad imamo evo u ovih 14 mjeseci stečeno više od 1000 certifikata, dominantno od strane studenata, i upravo smo u postupku ispitivanja njihovog zadovoljstva korištenjem ove platforme i ja vjerujem da ćemo nastaviti s tim projektom jer mislim da je to visoka dodana vrijednost za svih. Naravno, dodana vrijednost su i doktorski studiji. Evo, s obzirom da ste rekli da evo, studenti, ovi prvostupnici, ne nastavljaju svi diplomski studij, kakav je onda interes? Pa još uvijek je interes na doktorskim studijima stabilan, odnosno ne zamjećujemo neko bitno povećanje, iako u ovoj godini imat ćemo nešto veći broj doktoranada nego što smo to imali prethodnih godina. To je sasvim sigurno posljedica toga što smo pred nekoliko godina doista poradili na kvaliteti mentorskog sustava, što je sasvim sigurno ojačalo kapacitete mentorske i na neki način poboljšalo završnost na doktorskim studijima. Ja vjerujem da doktorski studiji, kao što su i studiji na prijediplomskoj ili diplomskoj razini, zahtijevaju stalnu transformaciju i svi naši nastavnici, profesori već su zaista naučeni da na svom dijelu programa i na programu zajedničkom zaista non stop stalno rade na izmjenama i dopunama, na osuvremenjivanju, na činjenju svega da taj studij doista bude usmjeren na studenta, efikasan i da ga se zaista može završiti u nekom razumnom vremenu. Tako da ja vjerujem da nećemo na doktorskim studijima imati opadanje broja studenata, bar za sad tako ne izgleda. Vjerujemo u svjetlu budućnost. Dakle, semper magis. Točno tako, hvala. Ja vam se zahvaljujem na dolasku u našu učionicu. Evo, i želim da ostatak godine evo, provedete što veselije i da, naravno, nova akademska godina, da sve kvote budu popunjene. Hvala lijepo. Mi ćemo se sada sljedeću priču posvetiti učenicima osmih razreda. Naime, ugostiteljska škola u Opatiji nedavno je predstavila novi četverogodišnji smjer tehničar posluživanja, kao i one ostale smjerove koje već do sada godinama funkcioniraju. Evo zašto upisati ugostiteljsku školu. Ugostiteljska škola Opatija bit će prva ugostiteljska škola u Hrvatskoj koja na jesen s početkom nove školske godine uvodi novi eksperimentalni smjer tehničar posluživanja. Novi smjer koji, znači, s ovim upisnim rokom ćemo provoditi u školi, odnosi se na specijalizaciju, odnosno malo detaljnija edukacija djece usko vezana uz sommeljerstvo, bar i odnosno barsko poslovanje i bariste, što je u principu na tržištu rada jako traženo. U ugostiteljskoj školi očekuju da će novi četverogodišnji smjer privući veći broj učenika. Očekujemo jako dobar odaziv s obzirom da je zanimanje vrlo atraktivno, znači aktivnosti koje ćemo provoditi unutar tog zanimanja isto tako su vrlo atraktivne i vrlo zanimljive. Uz novi smjer učenicima osmih razreda, učenici Opatijske ugostiteljske škole predstavili su i ostale obrazovne programe. Najpopularniji smjer je kuhar. Kuharstvo je jedno kvalitetno i unosno zanimanje koje je jako interesantno, zanimljivo, kreativno i jako korisno za sve ljude, pa čak i amaterske kuhare, budući da je kuhanje sastavni dio života svih nas. Uz četverogodišnji smjer turističko-hoteljerski komercijalist, tu su i trogodišnji programi za konobara i slastičara. Moje zanimanje je slastičar. Izabrala sam to zanimanje najviše zbog toj kreativnosti koje mogu uložiti u to zanimanje svaki dan i uvijek mogu naučiti nešto novo i nekako se vidim u tome jer sam ja tako kreativna kao i zanimanje. Upisao sam za konobara zato što me to od uvijek zanimalo. Kao mal sam uvijek htio biti konobar, pa sam inače dolazim iz Slavonskog Broda, pa sam upisao školu u Opatiji zato što je to najbolja škola u Hrvatskoj, nudi širok broj mogućnosti. Najvažniji segment u obrazovanju za zanimanja u ugostiteljstvu i turizmu je praktični dio nastave. Prosječan dan na praksi je to da, znači, bavimo se imamo izradu koktela, slažemo menije, postava stola i slično.
Nakon prve eksperimentalne godine u Opatijskoj ugostiteljskoj školi, smjer tehničar posluživanja planira se uvesti i u ostale ugostiteljske škole u Hrvatskoj. U sklopu projekta Razvoj mreže STEM ambasadora u osnovnu školu Kozala stigao je STEM kombi. Mobilni laboratorij je opremljen uređajima kojima se svakodnevno koriste znanstvenici. Tako su učenici škole nakratko postali znanstvenici. Udruga za promicanje biologije i srodnih znanosti Bioteka na svom je proputovanju Hrvatskom posjetila osnovnu školu Kozala. Učenicima od drugih do šestih razreda predstavili su uređaje i alate koje u svom svakodnevnom radu koriste znanstvenici. Gdje smo došli sa našim STEM kombijem u kojem se nalazi brojna STEM oprema koje danas koriste znanstvenici, od zračnih dronova, podvodnih turbina, mikroskopa, endoskopa, različitih setova za testiranje vode, tla, patanih kukaca. I dakle, želimo da djeca dođu u dodir sa tom opremom, isprobaju i vide, zapravo malo dožive posao znanstvenika, i želimo potaknuti nekog novog baš među njima. Djeci su tako predstavljena tri područja: tehnološko, medicinsko i biološko. Jako je lijepo i poučno. Tamo možemo vidjeti stvari kao mikroskop, a ovdje tu što doktori koriste i to sve. Tamo smo skupljali kukce pa smo ih na jednu spravicu gledali. Ovdje tu gledamo koliko je temperatura i provjeravamo otkucaj srca. I zabavno je. Zanima li te STEM područje? Da, zanima me. Možda kad budem velika, možda budem znanstvenica. Ako naučim puno stvari, možda bi i uspio biti jedan znanstvenik. Radionica je održana u sklopu projekta Razvoj mreže STEM ambasadora. Nama je zapravo cilj spajati znanost i društvo, tako da u okviru ovog projekta obrazujemo 20 volontera koji su dakle stručnjaci iz STEM područja. STEM područje znači prirodne znanosti, inženjerstva, tehnologije, i oni su dakle neki entuzijasti koji jako vole to sve područje, ali zapravo ne znaju, da tako kažem, traže dobar jezik i kako to prevesti, odnosno te znanstvene teme, kako približiti djeci i mladima. Popularizacija znanosti i poučavanje STEM područja jedna je od zadaća STEM ambasadora. Studentica biologije sa zagrebačkog PMF-a Jasna Požeg-Krišković jedna je od njih. Puno sam zadovoljna, puno sam naučila, prošli smo razne edukacije, kako bi mogli sada raditi s djecom. Mi smo zapravo tu u neformalnoj edukaciji, znači nešto želimo potaknuti u djeci da oni više sami razmišljaju, da se probudi ta neka iskra. Jer, ok, ja sad ne želim vrijeđati školstvo, ali znate, sjediš u klupi i slušaš, a ovdje nekako potičemo djecu da oni što više sami rade. Znači, kad pada kiša, onda izmjeri, ne znam, palo je 10 mm kiše. Danas mi je bilo jako dobro. Posebno ovo kad smo radili ove tu robote i tako dalje. Ali onaj robot panda koji je bio veoma sladak i kockas mi je baš oduševilo. I ovaj mikroskop se sviđa. Posebno ovo što je Zara napravila od puža. Na ovakvim radionicama se razvijaju kritičko mišljenje, kreativnost i komunikacijske vještine. Vrijednosti koje se njeguju u osnovnoj školi Kozala. Mi smo nedavno nabavili 3D printer. Sad smo u fazi nabavke drona i jednog kvalitetnog računala, to je jedan projekt od strane Kaneta, tako da svakako će tu škola biti opremljenija iz dana u dan. Dakle, samo je bitno onda imati kvalitetan kadar, a to škola Kozala ima, i da se radi na učenicima, tako da je jako bitno i ovaj tu projekt da se oni malo zainteresiraju na jedan kvalitetan način. Nakon škole, STEM kombi se preselio pokraj dječje kuće, a s uređajima mobilnog znanstvenog laboratorija upoznali su se i zainteresirani građani. Vrijedni učenici elektroindustrijske i obrtničke škole Rijeka uključili su se u projekt Teens for Kids. Za djecu žrtve obiteljskog nasilja izradili su elemente za senzornu igraonicu. U Riječkoj elektroindustrijskoj i obrtničkoj školi predstavljen je projekt Teens for Kids. Učenici uz vodstvo profesora, mentora pripremaju elemente za senzornu sobu, odnosno igraonicu koja se nalazi u domu za žene i djecu žrtve obiteljskog nasilja Sveta Ana. Mi u stvari već dugo surađujemo s domom Sveta Ana, a ovaj puta smo odlučili prijaviti projekt pod preventivne projekte i ministarstvo je to prepoznalo kao nešto vrijedno. Mi smo tu uključili i predavanja o prevenciji nasilja u vezama i predavanja o prevenciji nasilja u obitelji.
Vrijednost projekta je gotovo 3000 eura, od čega je oko 1800 eura izdvojeno za kupnju elemenata. Jedva čekam vidjeti izraze dječjih lica kada ugledaju taj kutak senzorne sobe koju će učenici urediti za njih. Prije svega, to je sveukupna poruka našim korisnicima da netko misli na njih i da je učenicima stalo zapravo do žrtava obiteljskog nasilja. Druga poruka je snažna, a to je zapravo da mladi ljudi sudjeluju u ovom projektu, što je dodatna vrijednost cijele ove priče. Luka i Marko Bosančić će za svoj maturalni rad zajedno s profesorom mentorom ugraditi elemente i tako napraviti senzornu sobu. To su senzorni uređaji, oni služe da se djeca osjećaju ugodnije u tom domu i ja kada sam dobio predlog da to radimo, nisam dva puta razmišljao, odmah sam rekao da želimo. Činila mi se kao zanimljiva tema i uz to je i humanitarno djelo i možemo s time pomoći djeci u tom domu Svete Ane. Oprema je kupljena i učenici su tu u radioni, dakle, sklopili su tu opremu, vidjeli kako radi i druga faza je da odemo u dom i da na postojeću instalaciju nadogradimo dakle, instalaciju i spojimo svu tu opremu. Ugradnja elemenata i priprema senzorne sobe održat će se 4. svibnja. Djelatnici Zavoda za hitnu medicinu Primorsko-goranske županije nizom aktivnosti obilježili su Nacionalni dan hitnih medicinskih službi. Na korzu su im se priključili i učenici osnovne škole Nikola Tesla. Nacionalni dan hitne medicinske službe obilježava se 30. travnja. Tim povodom danas je na korzu građanima približen njihov rad i oprema. Ono što nam je danas bio cilj da upoznamo građane sa načinom kako odnosno šta hitna medicinska služba radi, koje su sve naše djelatnosti, ali isto tako i upoznati građanstvo kako ono može pomoći u trenucima dok hitna medicinska služba ne dođe. Posljednjih 6 godina Zavod za hitnu medicinu i osnovna škola Nikole Tesle partneri su u projektu SOS za život. Gdje učenici viših razreda prolaze osnovne postupke održavanja života uz upotrebu automatskog vanjskog defibrilatora i djeca u toj dobi vrlo lako uče i vrlo su prijemčljiva za nova znanja i oni to vrlo lako i brzo usvajaju. Učenici su pokazali zavidno znanje primajući pohvale od profesionalaca, možda i budućih kolega. Danas smo vježbali oživljavanje, dakle lutke sa defibrilatorima. To smo učili u školi, dakle imali smo program, to jest odnosno dva školska sata smo učili oživljavati sve tehnike i naučili. Je li bilo uspješno danas? Da, je. Primila si pohvale od ovih nadležnih. Da li možda se vidiš u budućnosti u medicinskoj struci? Pa u medicinskoj struci definitivno da. Svi prisutni mogli su se upoznati s pravim defibrilatorima, ali i vidjeti unutrašnjost vozila hitne medicinske službe. Vozilo koje inače radi u hitnoj medicinskoj službi sa svom potrebnom opremom kojom se može zbrinuti najteže bolestan pacijent. Vozni park Zavoda za hitnu medicinu pokriva potrebe naše županije, no potrebna mu je obnova. 10 novih vozila, ove godine je u planu nabavka 6 novih vozila, tako da ne možemo reći da fali, ali imamo jedan dio vozila koji se trebaju zanoviti. Na koncu su se na korzu priključili i još mlađi učenici i pokazali da su spremni učiti poput starih kolega. 8. Koji broj ćeš nazvat? 112 ili 194. Bilo je to sve u večerašnjoj učionici. Budite s nama i sljedeće srijede. Doviđenja.